Nakon vulkanske erupcije, Tonga je odsječena od ostatka svijeta. Podvodni optički kabel je prekinut i bit će potrebno najmanje 4 sedmice da se popravi. U međuvremenu su uspostavljene satelitske veze, što je omogućilo dobivanje nove slike razaranja koje su napravile erupcija i tsunami koji je uslijedio. Za neke stanovnike Novog Zelanda koji imaju rodbinu na Tongi, ta je komunikacija donijela izvjesno olakšanje. Premda su u dijelovima Tonga neke kuće i usjevi potpuno uništeni, ipak smo čuli da su nam porodice i prijatelji dobro. Drugi sa zebnjom očekuju vijesti dok pripremaju pakete pomoći. Tonganska zajednica na Novom Zelandu brzo se organizirala da pomogne svome narodu jer je vulkanski pepeo kontaminirao izvore vode. Ova dragocjena tečnost uskoro će biti na putu za Tongu. Prvi dio pomoći je stigao. Avion novozelandskih zračnih snaga napunjen međunarodnom pomoći poletio iz Oklanda za Nuku'alofa, glavni grad Tonge. Tu se zadržao svega 90 minuta. Australska vojska također je poslala avione nakon što je potvrđena informacija da je pista očišćena od pepela i da je sigurna za slijetanje. Cilj nam je ispuniti prioritete tonganske vlade, prije svega dostaviti čistu vodu. To je ključni prioritet koji nam je tonganska vlada tražila. Na Novom Zelandu živi gotovo 80.000 Tonganaca. Većina ih ima blisku rodbinu u domovini. Ipak, vjerovatno se nikada nisu osjećali toliko udaljenima.